kad mu se sad promijenio generalni konzul, pa je možda to trenutak bio kad može izrealizirati ovaj naš dolazak i susret. Pa onda u to ime može jedan aplauz za našeg Zlatka. Ipak je trebalo malo duže da uspijemo organizirati sve to skupa i ta 4 dana našeg boravka ovdje nije bilo jednostavno pokriti sa svim događajima, stvarno treba se svemu zahvaliti. Na ovom putu mi smo imali nekoliko dragih susreta i to nam je isto tako pomogao moj prijatelj Marko Kopić, koji nije član ove ovdje zajednice, ali inače široko član vaše zajednice, naše iseljeničke u Stuttgartu i okolici. I ja se od srca zahvaljujem našem Marku, koji nam je jučer bio jedan tako domaćin u velikom stilu, a ono što nas je posebno dojmilo to je što nam je upriličio preko njegovog prijatelja Jirgena iz Stuttgartske policije, boravak u policiji gdje smo stvarno stekli. Evo, i da ne bi ja sad više dužio, na sportskom planu mi nismo danas bili maksimalni, nismo htjeli pokazati sav talent, sve što imamo. Ove šanse koje smo fulali, vi procijenite da li smo namjerno ili slučajno. Mi ćemo zaključiti ovaj naš formalni uvodni dio s time što ćemo vam ipak uručiti naše male skromne poklone koje smo organizirali i donijeli upravo i namijenili. Sim.